Oporba očito neće tako lako odustati. Da, što će i kako dalje. Ili Radić u gosti je šef odbora za unutarnju politiku i nacionalnu sigurnost, Siniša Hajdaš-Dončić. Izvolite. Hvala, gospodine Hajdaš-Dončić, dobrodošli. Hvala lijepo. Čujemo orkestrirane operacije, unutarnji ili vanjski utjecaj. Danas pričaju o centrima moći s istoka. Trebaju li građani biti zabrinuti? Nema razloga za zabrinutost. Mislim da je ovo isključivo politički spin Andreja Plenkovića. Žao mi je što njegovi poslušnici, dakle, aplaudiraju i slijepo slijede velikog vođu. Dakle, to se ne radi. To se čak ne radi ako si vladajući prema oporbi. Dakle, ima instrumenata, ima alata s kojima se ti možeš dobro pofajtati s oporbom. Na taj način to je apsolutno ne ispod koljena, nego ispod gležnja. Vi ste nedavno zatražili izvješće svoje kada se pričalo o naoružavanju skupina koje imaju tendenciju rušenja vlasti. Je li u tom izvješću koje ste dobili tada stajalo išto o vanjskim utjecajima? Ne, ali isto tako ću vam reći da sam zatražio izvješće o SOA-e, o jučerašnjim navodima gospodina Plenkovića, jer moram još jednom napomenuti da je Ustav, osobito članak 3 i članak 6 koji govori o višestranačju, o parlamentarnoj demokraciji, o političkim strankama, zapravo Biblija države. Da što tako ste konkretno kažem u vašem zahtjevu? Što stoji? Vrlo jednostavno. Dakle, tražim izvještaj da li je to točno što govori premijer Plenković, da postoje nekakve strane sile, agenture, udruge, zaklade koje financiraju ili utječu na rad hrvatskih političkih stranaka. Dakle, to je suprotno Ustavu. Dakle, ja mu zapravo pokušavam pomoći, ali ga istirati na čistac. Znači, nakon što ću dobiti izvješće, isto kao i drugi članovi odbora, biti će procjena da li ćemo pozvati njega na zatvorenu sjednicu odbora. Kad bi moglo, dakle, biti to izvješće gotovo? Kad ćete ga dobiti? Pa nadam se za par dana. Dakle, jedan dio će biti klasificiran, neće se o njemu moći javno pričati, ali mislim da bi zapravo to jedini način da se raščisti ta priča. Da li gospodin Plenković ima neka saznanja? Možda se jutro probudio pa je nešto konzumirao preko noći čudno, pa mu je nešto onak malo otišlo u lijevo ili hoćete desno. Hoćete li pozvati njega na tu sjednicu da on objasni? Ako dođe do sjednice, na sjednicu će biti pozvan. Dakle, ja ono mogu dati politički stav sada da je on za mene puko ko patkica. Mislim, ovo je stvarno ono vrlo čudno što radi. Znači, mislite da je on paranoičan, a ne oporba? On je puko ko patkica. To je malo ljepši izraz nego što ste me pitali. Jesu li to malo, mislim, teške riječi, čak i ako su ovako žargonski rečeno za premijera? Ne, ne, nisu. Dakle, je najnormalniji politički žargon. Dakle, ja ne upotrebljavam nijakve grube riječi. Pa nisam čuo do sada da se priča da je netko pukao patkica. Ha, gledajte, ja mislim da možete kao parlamentarni zastupnik upotrijebiti riječ koja nije vulgarna. Ali pričamo najodgovornijem čovjeku u državi. Ali kako bi vi, oprostite, ali kako bi vi, ne mislim da se ne ljutim, ne svađam sam, ali kako bi vi tumačili da vam neko dođe, pazite, i kaže vam strane sile stoje iza oporbe. Ne znam koje oporbe. Dakle, što dobro, oporbu. Premijer je rekao da to treba, s druge strane, da to, evo, to treba ispitati. Evo, dakle, ja, on nije evo rekao ja klasičan primjer. Da li je vama normalno, da li nekom u Hrvatskoj normalno, da on dođe u posjet zračnoj luci Zadar, dakle, jedan događaj, i da tamo lažiraju da je netko milijunti putnik. To je dobro, mislim, to ali, nema veze. Ne ima, to, znači to vam govori dobro, o to genezi, može biti PR trik, ali ma, konkretno da vas pitam. Politički, to osjećate li trash vi u ovim izjavama koje smo mogli čuti danas u toku cijelog dana da HDZ upire prstom na predsjednika Republike? Pa vjerojatno je njima jedna od meta i vjerojatno je i predsjednik Stoji Ivanović. Stoji li on iza ove situacije? Stoji li on iza oporbe? Ne. U kakvom ste, dakle, kontaktu vi konkretno s njim? Ko ja osobno? Da, čujete. Pa mi se znamo dobro. Dakle, mi se čujemo, ne razgovaramo o politici. Jer to nema smisla da razgovaramo o tome. Dakle, on ima svoje stavove i on odgovara za svoje postupke. Dakle, on formalno nije član jedne političke stranke. Ali morate priznati da su neki njegovi stavovi izrečeni u posljednje vrijeme prilično slični onima koje, recimo, ne toliko SDP, njegova bivša stranka, ali koje promovira, recimo, MOST. Pa, da li se on čuje s nekim drugim političkim aktorima, to stvarno ne znam. Ali, dakle, on ima svoj, reći ću, program kao predsjednik i on je, po meni, je dosljedan u tome. Dobro, vi ga poznajete, je li moguće da se on čuje, recimo, predstavnicima MOST-a? Stvarno ne znam, o tome ne razgovaramo. Dobro. Hvala vam lijepo na gostovanju u našem programu. Hvala i vama.